dan. Dobar dan. Znadete li ko je novi državni prvak? Znam. Tko? Ilija Končar. Stvarno? Da. A da li znate tko je njegov mentor? Pa ne znam, moram priznati. Poznate li Katicu Tomrlin? Da, poznam. Bravo, čestitam. Hvala, Nikola. Možeš li nam ovoga otkriti koji je recept kako pripremiti državnog prvaka? Pa čuj, puno smo radili, moram priznati da smo stvarno cijelu ovu godinu od školskog natjecanja kad Ilija bio prvi, zatim županijskog natjecanja i dok sam znala da Ilija ima jako visoki broj bodova, dok sam pretpostavila da će ići na državno, mi smo se počeli pripremati. Moram priznati da je Ilija djeca s kojim je jako lako raditi i nije teško biti uspješan stavljeno djeca. Puno smo radili, ali tu je i njegova zasluga, jer je on sve što je trebao napravio, bio savjestan, vrijedan, svaka pohvala za njega. Posebno mi je drago što je to dijete koje je inače skromno, samozatajno, pametno i lijepo. Koji su tvoji dojmovi općenito s natjecanja? Dubrovnik, što reći, najljepši grad na svijetu, bilo je lijepo, krasno, vrijeme je bilo super. Bilo je organizacija dosta dobra, lijepo su nas dočekali, lijepo smo se osjećali, puno toga smo vidjeli. Možda jedino na kraju moja zamjerka što nam nisu rekli koja smo škola, jer je bilo to. Znači, bilo ja. Mm-hmm. Znadeš li kada je naša škola posljednji puta imala državnog prvaka? Prije 9 godina, a to je još jedan. Mi se približavamo. Dobar dan svim gledateljima našeg intervjua. Posljednji puta smo imali državnog prvaka u lipnju 2003. godine, a to je ostvario učenik Vjeran Sablić na državnom natjecanju Sigurno u prometu, koje je održano u Zadru. Mentor je bio sadašnji ravnatelj Marijan Vinković. Danas imam privilegiju razgovarati sa državnim prvakom iz naše škole, a to je Ilija Končar. Bog Sara. Reci nam, Ilija, kako si? Hvala na pitanju. Dobro sam, još malo umorno od natjecanja, ali super zbog rezultata. Znači, svi znamo da si bio jedan prošli tjedan na državnom natjecanju u Dubrovniku i svi znamo da si tamo pobijedio. Kako si se sjećao i jesi očekivao taj uspjeh? Pa, bilo mi je super, bio sam izvan sebe jer nisam stvarno očekivao tako velik uspjeh. Makar sam si priželjkivao što bolje, ali tako baš nisam očekivao. Možeš li nam otkriti recept kako postati državni prvak? Pa, učenik taj predmet u kojem se natječe mora prvenstveno voliti, uživati u njemu. Znači, to ne smije ići preko volje. Uz pomoć učitelja, ali ponekad i samostalno treba otkrivati neke nove podatke i nikad ne posustajati i odustajati. Bez ikakvih, makar se tamo pojavi prepreka, ali ne smije se odustati. Kako je bio test? O čemu si nadmišljao prije i poslije za vrijeme pisanja testa? Pa, test nije bio prelagan, ali nije bio baš ni pretežak. Mislim da sam ga dobro riješio. Prije testa je tu bilo malo treme. Ali tijekom testa sam bio koncentriran i nisam razmišljao o ničem drugom nego baš o samom ispitu. A nakon ispita bilo je olakšanje i tek je tada počeo nešto. Pa na pitanja sam bio dosta pripreman. Mentorica koja me isto izvršno pripremila me upozorila da budu slična pitanja. Makar je bilo nekih 3 pitanja koja bih onako znao, ali sam se zeznuo na njima možda zbog brzopletosti, a možda baš i zbog neznanja. Opiši nam djeciteljski put do svog državnog natjecanja. Pa povijest kao povijest mi je dosta zanimljiva, pa tako i predmet. Makar na poziv učiteljice na natjecanje nisam bio baš odlučan i tek kasnije su me prijatelji nagovorili da se natječem. I tako negdje u 11. mjesecu počele su pripreme za natjecanje školsko. Iz naše škole nas je natjecalo oko 10-ak. I tu sam pobjedio, što mi je dalo poticaj da nastavim raditi i pokušam ostvariti što bolji rezultat. I tu je i tog trenutka krenuo je onaj težak put baš do kraja natjecanja. Jedan moj prijatelj i ja smo pozvani na županijsko i krenule su isto tako zamorne pripreme dugačke. I na županijskom koje se održalo u Križevcima sam također pobjedio. I onda bio sam jako presretan jer
postigao sam dosta dobar rezultat i mislio sam da ću biti pozvan na državno natjecanje. Makar taj poziv nije samo omogućavao onima koji su pobjednici dakle, županijskih natjecanja, nego smo očekali i baš poziv onih najboljih, znači ne samo pobjednika, nego najboljih u državi, što je došlo relativno kasno, pa nismo imali toliko puno vremena za pripreme za državno natjecanje. Makar mislim da me mentorica jako dobro pripremila, makar smo bili u stisci s vremenom, ali dovoljno sam se pripremio, mislim to se pokazalo na kraju rezultatom. I državno natjecanje se održalo u Dubrovniku od 2. do 4. svibnja. Makar sam bio na vrhu ljestvice pozivu na državno natjecanje, nisam očekivao tako velik rezultat, ali na kraju se ispostavilo da trebam imati više samo pouzdanja u sebe. Čega ćeš se sjećati osim prvog mjesta? Pa zasigurno ću se sjećati Dubrovnika kao jednog povijesnog grada sa mnogim znamenitostima, zatim hotela koji je isto smješten nam je bio pružen prvoklasno, zatim svih novih poznanstva, najboljih prijatelja koje sam tamo stekao i s kojima planiram ostati u kontaktu i možda cijeli svoj život biti s njima prijatelj. Ove školske godine si bio na državnom natjecanju iz tehničke kulture. U koje si mjesto zauzeo? Piši kako ti je bilo na tom natjecanju i što ti je sve ostalo u pamćenju? Na tom natjecanju sam završio na 17. mjestu. Makar tim rezultatom nisam bio razočaran jer to mi je ipak bilo prvo državno natjecanje u životu i naša škola je tek te godine dobila opremu, pa sam ja kao i moj mentor bili jako zadovoljni. Tog natjecanja ću se naravno sjećati zbog toga jer mi je to bilo prvo državno natjecanje u životu, ali i zbog toga jer sam također kao i u Dubrovniku imao šansu upoznati sve mnoge pametne prijatelje, steći nova poznanstva, razgledati Primoštenje u kojem se to natjecanje održavalo i isto tako smještaja koji je bio isto jako dobar. Na koliko si natjecanja bio? Bio sam, ove godine sam bio na 4 natjecanja. Znači na povijesti tehničkom još sam išao na geografiju, to sam na županijskom natjecanju osvojio 4. mjesto i informatici na kojoj nažalost nisam dogurao do županijskog, ali isto tako sam bio vrlo zadovoljan rezultatom koji sam i na školskom postigao. Je li ti žao što se natjecanje završava i namjeravaš li se i dalje natjecanje? Pa s jedne strane mi je žao, zato jer znači sve to završilo, više se baš toliko ne mogu vidjeti s tim svojim novim prijateljima jer su daleko žive od mene, ali na jednu stranu mi je malo i drago zato jer sad prestaju sve one učenje i to i više se ne moram znači, toliko mučiti i obavljati neke žrtve koje sam morao za to vrijeme. Dalje namjeravam se baviti i dalje tim istim natjecanjima, zato jer me zanimaju i recimo ovo iz informatike i dalje se želim okušavati u tome jer makar nisam ove godine baš nešto postigao, ali to me zanima i mislim da ću to nastaviti. A vezano za neke nove predmete u 8. razredu, možda bi se natjecao u engleskom jeziku, a možda i u nekim drugim koje za sad još nisam siguran. S koliko prolaziš u škole i koji su ti najljepši predmeti? U školi prolazim sa 5.0. Najdraži predmeti su mi ovi iz kojih se natječem, recimo informatika zbog toga jer me zanima i uvijek nešto novo mogu naučiti. Zatim tehnički isto volim taj predmet. Povijest i geografija su onako međusobno povezani, pa isto tako volim učiti i o njima. Zatim neki drugi predmeti, recimo engleski, isto zbog nastavnog gradiva i zbog toga jer me to zanima. Kemija isto tako možda zbog učiteljice koja nam jako dobro predočava gradivo i iz još nekih predmeta koji me inače zanimaju. Izvan škole, recimo čime se baviš u slobodno vrijeme? Pa izvan škole se volim baviti sportom, recimo do donedavno košarku sam trenirao, a trenutno treniram stolni tenis. Drago mi je također plivanje kojim se rekreacijski bavim, makar bi time se želio onako, profesionalno baviti. Zatim ne smeta mi pročitati neku dobru knjigu, volim gledati TV, isto tako sportove ili neki dobar film. Volim se družiti s prijateljima, recimo često idemo u kino, na igralište i s obitelji volim provoditi svoje vrijeme.
Kako uspiješ uskladiti sve svoje obaveze? Pa smatram da je vrlo važno da si učenik može rasporediti vrijeme za učenje, isto tako i za društveni život. Smatram da se to može napraviti, ali ponekad iziskuje isto tako neke žrtve kojim gubimo slobodno vrijeme koje bi inače proveli družeći se s prijateljima, znači hobije svoje bi žrtvovali, ali mislim da se to na kraju isplati kako se to pokazalo i u mojem slučaju. Koji su ti planovi u budućnosti? Pa mislim da ću se i dalje natjecati u raznim natjecanjima. Mislim pisati znači u gimnaziju našu u Đurđevcu, a za fakultet još se nisam odlučio, ali mislim da ću i to uskoro. Ilija, želim ti puno sreće i uspjeha u tvom daljem životu i školama. Hvala na pozivu i želim vam svu sreću u vašem daljem projektu.